Kovu boju nesete u domu 2022. godini, očekuje vas velika sreća. Stručnjaci otkrili koja nijansa zrači optimizmom. Boje u interijeru imaju veliku ulogu u uređenju doma, ne samo zbog estetike, već i zbog njihovog energetskog utjecaja koji utiče na raspoloženje ukućana i energiju prostora. Jedna poznata britanska kompanija za uređenje domova i boje otkrila je koja je vodeća nijansa za 2022. godinu. Izabrana je svjetlo plava. Svjetlo plava je proglašena nijansom 2022. godine. Ovo je vrlo direktna boja povezana sa lakoćom, spokojem i tišinom. Povezana je sa vazduhom, a smatra se da unom donosi optimizam, sreću i lakoću. Psiholozi smatraju da svaka boja izaziva određenu emociju. Crvena i žuta boja izazivaju osjećaj gladi, povećavaju aktivnost, pomažu da se razveselimo i donose nam prazničnu atmosferu. Ovu boju često koriste lanci brze hrane. Plava i zelena su povezane s prirodom, pa imaju smirujući efekat na ljude. Zelena pomaže u usklađivanju sa jedinstvom sa prirodom i daje osjećaj smirenosti. Crno-bijelo predstavlja eleganciju, suzdržanost i čistoću. Zato mnoge prodavnice koriste ove boje za poboljšanje svog statusa. Svjetlo plava boja nas podsjeća na nebo, sunčani dan bez oblaka, pa zato i ne čudi što je baš ona izabrana za sretnu nijansu 2022. godine. Ovo je nijansa duhovnosti, mudrosti, srpljenja, istine, smirenosti. Psiholozi smatraju da ona nadahnjuje velika postignuća, donosi mir u duši, jača intuiciju i žudnju za znanjem. Možete promijeniti namještaj i kupiti novi u ovoj boji, ali možete jednostavno i kupiti prekrivače ili jastučnice u ovoj nijansi. Također, kontrast svjetlo plave i bijele boje na zidovima jako utiče na raspoloženje, a smatra se da su idealne za spavaće sobe jer pomažu u borbi protiv nesanice. Ubacite svjetlo plavo u radnu sobu, smatra se da povećavate kognitivne sposobnosti. Idealan izbor za dnevnu sobu su i slike na kojima se ističe svjetlo plava, posebno ako je riječ o nebu. Igrajte se sa ovom nijansom i u 2022. godinu unesite optimizam u svoj dom. Sretno!